Upoznajte Upliftere, skupinu mikromalih i srednjih poduzetnika koji su svoje poslovanje odlučili podići na višu razinu. Mastercard je u suradnji s Algebrom pokrenuo jedinstvenu sveobuhvatnu edukaciju za poduzetnike i među mnoštvom prijavljenih izabrao najbolje, te im dodijelio stipendiju. Oni su naša prva generacija Upliftera. Saznajte kako su svoju kreativnu ideju pretvorili u uspješan posao, koji su ih izazovi dočekali na putu i zašto su odlučili nadograditi svoje znanje. Pogledajte njihovu priču. Moje ime je Barbara Lončarić-Lučić i od 2019. godine imam turistički obrt u Dubrovniku za iskustveni turizam. Na Uplift Akademiju sam se prijavila prvenstveno iz znatiželje. Druga stvar, ja uvijek mislim da je zaista najvrijednije od svega tijekom cijelog života obrazovanje. Znam u stvari koliko mi stvari nedostaje. U smislu, lako imati ideju i meni, na primjer, ideja ne nedostaje. I uvijek dođete u neku situaciju u životu kad više ne znate zapravo na koji način dalje. I ja sam zaključila da mi fali znanja. Tako da u principu želim se ne samo sa Uplift Akademijom, nego inače cijeli život nadograđivati i učiti da bi mogla proširiti svoje poslovanje, odnosno da bi mogla napraviti uplift svoga poslovanja. Na edukaciji mi je iznimno zanimljivo. Najzanimljivije od svega je zapravo što o puno stvari o kojima učimo sam čula, ali ih nikad nisam znala nazvati pravim imenom. Tako da sad neke stvari o kojima sam čitala, sad ih znam imenovati, znam zapravo kako to treba stručno nazivati. Dosta ljudi uvijek govore kako im je teško raditi sa ljudima, kako je to najteže, a ja sam evo možda malo čudna, ali meni je upravo suprotno. Ja uživam raditi sa ljudima, uživam u pozitivnom feedbacku, negativan feedback isto tako, ako ga ima, koristim ga za improvement svoga poslovanja, za podizanje kvalitete, tako da apsolutno bih rekla da mi je drive čovjek i to zadovoljni čovjek, odnosno klijent. Najviše me iznenadilo na početku poslovanja što je zapravo posao krenuo jako brzo. Što se tiče iskustvenog turizma, to je taman bio taj neki period kad je on kretao u Dubrovniku, kad su se ture počele bukirati preko različitih aplikacija. To je krenulo jako dobro i jako brzo, tako da sam ostala malo šokirana što sam odmah u prvoj godini poslovanja morala surađivati sa ostalima, naći ostale turističke vodiče koji će biti zainteresirani za raditi sa mnom. No eto, to mi je bilo iznenađujuće koliko stvari brzo mogu krenuti i koliko zapravo brzo morate reagirati. Plan za budućnost je raditi na kvaliteti, povećat broj zaposlenika. Ne nužno možda ni povećati čak opseg posla, nego jednostavno sve ovo posla što trenutno imamo raditi još kvalitetnije. Iznimno sam sretna, ponosna i počašćena što ovo sve mogu nazivati svojim radnim mjestom. Moja poruka budućim i sadašnjim poduzetnicima je da vjeruju u sebe i da ništa nije nemoguće. Ukoliko možda i nemaju podršku okoline, neka vjeruju u sebe i samo neka guraju naprijed. Sve što su zamislili mogu i ostvariti.